Nema dana bez očnoga vida, niti prave slave bez Božića. Slavio sam Božić u Vitlejem, slavio ga u Atonsku goru, slavio ga u Sveto Kijevo, ali ova slava odvojila sa prostotom i sa veselošću. Vatra plama bolje nego igda, prostrta je slama ispred ognja, prekršćeni na ognju badnjaci, puške puču, vrte se peciva, gusle gude, a kola pjevaju, sunu čađu đedovi igraju, po 3 pasa vrte se ukolo, sve bi reka jednogodišnjici. Sve radošću divnom naravnjeno, a što mi se najviše dopada, što svačemu treba nazdraviti.